Black is back. Poslije 6 godina lutanja bijelim svijetom, crna ovca napokon se vraća na rodnu grudu, u svoj zavičaj, tamo odakle je i potekla, u Bašku na otoku Krku. Crna ovca festival je janjetine, individualizma, kreativnosti, otočne baštine i tradicije, popularne kulture i sporta. Međutim, nipošto nije riječ o nekakvoj klasičnoj, proljetnoj, malomišćanskoj fešti. Radi se o festivalu koji je višestruko inspirira i koji je zapravo utemeljen na urbanoj kulturi, na promociji lokalnih istinskih vrijednosti, znači na baštini i na izvrsnoj zabavi koja ima jedan otkačeni duh. Sve starta već početkom svibnja i to u Bašćanskom hotelu Korintija i kampu Bunculuka, višednevnim gastro programima kojima je zajednički nazivnik autohtona otočna ponuda pića i hrane s naglaskom na janjetinu. Kulminacija Crne ovce dogodit će se u vikendu od 12. do 14. svibnja. Jedriličarska regata, prezentacija otočne baštine i običaja te tradicijskih jela, šišanje ovaca, izložba fotografija, kazališna predstava, spravljanje janjećeg kotlića, letenje balonom, predavanja, hodanje i pedaliranje planinarskim i biciklističkim turama. Crna ovca se vraća još jača, još crnja, još luđa, još otkačenija, možda i avangardnija, interesantnija, sa još bogatijim programom i vjerujem da će svi posjetitelji Baške, a cilj nam je da ih bude naravno što više u predsezoni, naći nešto za sebe. Obje večeri, odnosno noći vikenda, bit će rezervirane za koncerte domaćih glazbenih zvijezda, pa će tako 12. svibnja Bašku pohoditi zagrebački Jinxi, a dan kasnije Crnu će ovcu začiniti TBF i na kraju Late 3. Da li će uopće ko doći pogledati naš koncert, jer to tolika ponuda, to se šiša, to se leti, to se glumi, to se pada, to se diže, to se jede, to se njuši, to svega ima i stvarno ozbilja, pozivam svih da se pridruže. Živjela janjetina.